Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu Dnevna doza filmova. U današnjem videu ćemo da pričamo o trileru pod nazivom My Teacher, My Obsession. A prije samog početka upozorenje, spoileri u nastavku. Na samom početku filma vidimo školskog domara koji je upravo završio sa čišćenjem, te se sprema da ide kući. Međutim, on odjednom čuje nekakve zvukove koji dolaze iz drugog dijela škole, odlazi da provjeri šta je tačno u pitanju, zatim pronalazi prestravljenu djevojku koja sjedi na podu, te odlazi po pomoć, ali ga druga djevojka zaustavlja i govori mu da bježi. U idućoj sceni vidimo Kajlu koja fotografiše sve u školi za školski godišnjak. Ona je ugledala Krisa, njihovog novog profesora engleskog koji joj privlači pažnju. Triša, popularna djevojka u školi, također primjećuje Krisa i vjeruje da može da ga zavede za 2 dana. Svi u školi, a posebno djevojke, su oduševljene novim profesorom engleskog. Odmah na prvom času Kris postaje nova simpatija svake djevojke u učionici. Nakon časa, Triša ne gubi vrijeme i počinje flertovati sa Krisom. Kajla odlazi na svoje uobičajeno mjesto za druženje i tamo prvi put vidi Riley. Upoznaje se sa njom te onda otkriva da joj je Kris otac. Nakon što su se sprijateljile, Kajla pita Riley može li doći kod nje kući da zajedno uče. Vidjela je to kao priliku da se približi Krisu. Nakon toga vidimo da Kajla postaje još više zainteresovana za Krisa i fotografiše ga nekoliko puta. Ona se vraća kući i zatiče svoju majku kako se sprema da ide na sastanak sa novim muškarcem. Također primjećuje da je njena majka kupila novu haljinu za izlazak. Uveče Kajla sanja Krisa i zadovoljava se. Idućeg dana, kada ode u Rileynu kuću, ona ne gubi vrijeme i počinje da ispituje Riley o njenom ocu. Riley joj otkriva da je njena majka varala Krisa, što je dovelo do razvoda i njihove salidbe. Zatim Kajla priča Riley o njenom ocu, koji ih je napustio kada je imala samo 6 godina. U međuvremenu, kada Riley ode u toalet, Kajla odlazi pravo u Krisovu sobu i zamišlja sebe sa njim. Idućeg dana u školi, Triša pokušava šarmirati Krisa. Ona flertuje sa njim, ali pošto je Kris veoma staromodan, on ne shvata da se ona nabacuje. Nakon časa, Triša odlazi do Riley i upoznaje se sa njom. Kajla ih vidi zajedno i počinje da je hvata ljubomora. Ona upozorava Riley da je Triša opasna i opsjednuta njenim ocem. Kajla objašnjava da je Triša poznata po tome da se i ranije petljala sa nastavnicima jer je spavala sa nastavnikom istorije prethodne godine, zbog čega je ovaj dobio otkaz. Kasnije tog dana Kajla zove Riley i otkriva da Riley uskoro puni 18 godina, zbog čega joj Kajla predlaže da napravi rođendansku proslavu u svojoj kući, u čemu će joj ona i pomoći, pogotovo u tome da što više ljudi dođe na proslavu. Nakon toga Kajla prebacuje temu razgovora na Krisa i raspituje se o njegovim prethodnim djevojkama. Otkriva da Kris trenutno izlazi s nekim. Ispostavilo se da je ta osoba zapravo njena vlastita majka. Postaje ljubomorna i sabotira njihov izlazak. Kris je primoran da provede noć sa njima jer mu se odjeća zaprljala. Za vrijeme večere Kajla ne može skinuti pogled sa Krisa. Međutim, pošto ne može više gledati svoju majku i Krisa kako flertuju, vraća se u svoju sobu. Ona zna da će se njena majka i Kris ljubiti. Kako bi sabotirala njihovo uživanje, Kajla laže da ju je neko gledao dok se preslačila u sobi i pravi se da je uplašena. Ona želi da bude sa svojom majkom i Krisom kako ovo dvoje ne bi spavali zajedno. Također saznaje od Krisa da se Riley druži sa Trishom uprkos njenom upozorenju. Ljudi, ako vam se sviđa ovaj video i sam koncept kanala, ostavite like, stisnite subscribe i uključite zvonce. Hvala vam. Idućeg jutra Kris se nudi da odveze Kajlu u školu, pošto i on ide na posao. Dok čekaju da dođe Riley, Kajla flertuje sa Krisom i kaže mu da je ona sada odrasla i da može raditi šta god poželi. Tokom njihovog razgovora Riley im se pridružuje i odlaze u školu. U školi Kajla se suočava sa Riley zbog njenog druženja sa Trishom, uprkos njenom upozorenju da je Trisha koristi da dođe do njenog oca, ali Riley joj kaže da Trisha tvrdi da ona nije bila ta koja je spavala sa svojim nastavnikom istorije, nego Kajla. Kajla poriče optužbe i počinje da se odnosi bezobrazno prema Riley, prisiljavajući je da ode. Kasnije se Kajla suočava sa Trishom, prijeti joj, te joj govori da se kloni Riley. Trishu to previše ne brine i ona odbija da se kloni Krisa. Te noći Kajla se fotografiše u izazovnim pozama. Idućeg dana, kada Kajla otvori svoj ormarić, otkriva da je ispunjen slikama koje je fotografisala noć prije. Ona odlazi pravo do Krisa koji je uvjerava da će pronaći osobu koja je odgovorna za ovaj čin. Riley ih ugleda dok su razgovarali te ih ostavlja na miru. Nakon toga, Kajla i Riley se mire i izvinjavaju jedna drugoj. Kajla također otkriva da je ona spavala sa profesorom istorije i tvrdi da je on njome manipulisao. Nakon toga vidimo Kajlinu majku koja se sprema da izađe sa Krisom. Dok je Kris čekao, otišao je u toalet, a Kajla je uzela Krisov telefon i otkrila izazovne poruke od Trishe. Nakon čitanja poruka, Kajlina majka optužuje Krisa da iskorištava svoje učenike. Njena majka tada ostavlja Krisa i moli ga da napusti kuću. Kajla uživa u ovoj situaciji jer joj njena majka konačno neće smetati. Ona onda odlazi do Krisa koji sjeda u svoj auto i razmišlja o tome šta se dogodilo. Kajla ulazi u auto i počinje da zavodi Krisa. Uspjeva ga zavesti i strastveno ga ljubi. Kris joj više ne može odoljeti i predaje se. Kajla je konačno dobila šta je željela. Tada otkrivamo da je Kajla poslala sve izazovne poruke Krisu predstavljajući se kao Trisha. Sutradan u školi, Trisha pokušava i dalje da flertuje sa Krisom, ali ih Kajla prekida u tome. U međuvremenu, policija dolazi u razred i odvodi Trishu, jer pronalaze telefon koji se koristio za slanje poruka Krisu, kao i slike Kajle iz ormarića. Kasnije te noći, Kajla odlazi na zabavu i daje Riley poklone, a zatim odlazi pravo do Krisa u sobu i počinje da ga zavodi. Kris joj se i dalje pokušava oduprijeti, ali na kraju popušta i oni počinju voditi ljubav. U trenutku kada su započeli, Riley ulazi u sobu i vidi ih zajedno. Zgrožava se i bježi. Kris ju pokušava spriječiti, ali prekasno. On odlučuje krenuti za njom, ali ga Kajla zaustavlja, lažući mu da je Riley ovisna o alkoholu. On je ignoriše i odlazi da pronađe Riley. Idućeg jutra, Riley piše Kajlinoj majci o svemu što se dogodilo sinoć. U školi, Kris pokušava da se iskupi Riley, ali ona nije raspoložena za to. Nakon časa, Kajlina majka se suočava sa Krisom, udara mu šamar i odvodi Kajlu. Kajla govori svojoj majci da je punoljetna i da može da voli koga ona želi. Ona čak tvrdi da su ona i Kris zaljubljeni jedno u drugo. Riley se suočava sa Krisom jer želi znati zašto je to učinio. Kris se izvinjava za sve i govori Riley da se više neće viđati sa Kajlom. Riley mu konačno oprašta. Sljedećeg dana Kajla zove Trishu i traži da se nađe sa njom prije škole. Kada Trisha stigne, Kajla priznaje da joj je namjestila i počinje se udarati. Ona čak lomi prste da bi smjestila Trishi. Dok Riley i Kris dolaze, Kajla poziva u pomoć i tvrdi da ju je Trisha napala. Nakon što je Trisha uhapšena, Kajla, Riley i Kris odlaze u bolnicu. Riley govori Kajli da je njena veza sa njenim ocem gotova. Kajla se slaže, a zatim traži od Riley da preuzme obaveze njenog godišnjaka za košarkašku utakmicu te večeri, pošto joj je ruka povrijeđena, što Riley prihvata. Kajla također pita Riley može li posljednji put razgovarati sa njenim ocem. Nakon što Riley ode, Kajla govori Krisu da Trishe konačno više nema i da oni mogu biti zajedno, ali Kris to poriče i govori joj da je njihova veza gotova i da ga ona ostavi na miru. Kajla je potpuno opsednuta Krisom i želi i dalje razvijati njihov odnos. Kajla izjavljuje da ga nikada neće ostaviti i podsjeća ga da će morati da je viđa svaki dan u razredu. Kris odlučuje da da otkaz i odlazi da pokupi svoje stvari iz učionice. Kajla uzima skalpel iz bolnice i žuri za njim u školu. U školi Kajla se suočava sa Riley i govori joj da samo jedna od njih može biti u Krisovom životu te je ubada u stomak. Zatim odlazi u Krisovu učionicu i govori mu da im je suđeno da budu zajedno dok mu drži skalpel na vratu. Nakon toga, Kajla otkriva da je ona bila ta koja je manipulisala bivšim nastavnikom istorije, a ne on njom. U međuvremenu, Riley, koja je još uvijek živa, pokušava dozvati pomoć. Kris uspjeva odgurnuti Kajlu od sebe, ali Kajla napada Krisa koji zatim udara glavom od sto i gubi svijest. Domar čuje buku i nalijeće na Kajlu, koja se pretvara da je povrijeđena i traži od njega da joj pomogne. Dok Domar trči da pozove pomoć, Riley ga upozorava da bježi, ali Kajla ga uspijeva uhvatiti te ga ubija. Njih dvije se bore i na kraju Riley savladava Kylu. Riley i Kyla su odvežene u različitim vozilima hitne pomoći, ali je Riley šokirana činjenicom da je Kyla još uvijek živa. Nekoliko mjeseci kasnije, Chris i Riley se sele u novi grad i Chris je spreman da započne novi posao predavača, dok je Riley uzbuđena zbog svog prvog dana fakulteta. U trenutku kada Riley kreće na fakultet, možemo vidjeti osobu sa kapuljačom za koju možemo pretpostaviti da je Kyla. Ona još uvijek obsesivno prati Chrisa. I za sami kraj, kao i uvijek pitanje za vas, da li ste vi gledali ovaj film i ako jeste, kako vam se čini? Pišite dole u komentare.